Evo, duje pred nama je utakmica sa Slovačkom koja je odlučujuća za plasman u četvrtfinale. Kako teku pripreme? Pa evo, pripreme teku dosta dobro. Nakon Amsterdama tu smo u Groningenu, privikavamo se na novi hotel. Također radimo analizu naših sljedećih protivnika Slovačke. Pripremamo se i kako bi bili što spremniji na terenu pokazati što moramo. Što znamo o Slovacima? A Slovacima znamo da su malo, ali stavljamo ih u isti rang sa Poljacima, međutim malo imaju dijametralno suprotne poveznice ili razlike. Kako ko gleda, mislim da nas očekuje malo manje agresivna ekipa, ekipa koja će stati na centru, čekat nekakve šanse, najopasniji su iz kontri, polukontri. Imaju jednog vanserijskog igrača koji nastupa u Španjolskoj ligi isto kao i naš Dario Marinović i mislim da od njega prijeti najveća opasnost, ali tu ima i također 3-4 igrača koji su u češkom prvaku i u slovačkom prvaku, tako da jedna ekipa koja posljednjih godina dosta napreduje i nisu bez razloga na europskom prvenstvu. Naša će momčad u svakom slučaju doživjeti promjene s obzirom na izostanak Matoševića. Kako nadomjestiti njegov izostanak? Pa je, eto, nažalost, na Vedrana ne možemo računati zbog crvenog kartona. Upitno je još kako je stanje s Josipom Sutonom. Međutim, mislim da mi stvarno imamo jednu širinu i da bi protiv Poljaka Davor Kanjuk kad je pokazao da kad Tiho Novak nije mogao nastaviti, da je pokazao svoju kvalitetu, isto tako Jurlina protiv Rusa. Ne sumnjam da svako ko je ovdje stvarno imamo širok kadar i mislim da je to naša snaga i ne sumnjam da će kogod bude zamijenio Vedrana, kogod bude u izbornim kojim planovima, da će odigrati kao treba. Da li u pripremi utakmice išta mijenja činjenica da nam je dovoljan i remi za prolaz ili se pripremamo kao da moramo pobijediti? Pa iskreno, ja uopće ne razmišljam o remiju i volio bih da nam igra samo pobjeda, jer to je, uvijek je to nekako alibi u glavama se stvori da može se i odigrati remi. Mislim da to nije dobro, mislim da mi moramo ići na pobjedu. Pobjeda je jedino bitno, budemo li išli na remi, budite uvjereni da ćemo izgubiti. Tako da remija, igrati na remiju u futsalu ne postoji, mi moramo tražiti pobjedu, moramo nametniti svoj način, ritam igre, nametniti se Slovacima kao favoriti, mi želimo četvrt finale i tu nema drugih opcija, niti remija. I mislim da i ako bi prošli sa remijom, da ne bi bili zadovoljni na kraju sa takvom pričom. I na kraju još, kako je vaše mišljenje, kako je momčad reagirala poslije ovog poraza od Rusije? Pa dobro, mislim da je najbitnije tog poraza iz Rusije da smo izvukli neke pouke, da jednostavno i kad utakmica krene u nekakvom neželjenom smjeru od svega što smo planirali, gradili, temeljili nešto, plan igre krene u drugoj minuti, da moramo naći nekako snagu mentalnu i to prevladati, da moramo biti u nekakvim stvarima bolji kad opet očekamo takvu utakmicu, a ja se nadam da će to već biti u četvrtfinalu. Hvala i sretno sutra. Hvala vam.